I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Nakon što je prošli petak nakratko pao ispod psihološki važne razine od $60.000, Bitcoin je utorak skočio iznad 64K. No taj oporavak za sad više izgleda kao klasični relief rally nakon preprodanog stanja nego početak novog uzlaznog trenda. Uostalom to govori i trenutna, cijena od srijede. A mi vam danas između ostaloga donosimo: hoće li Bitcoin ponovno izgubiti $60.000 ili je dno postignuto? Najveći izvor pritiska ostaju ETF-ovi. SpaceX IPO moguće usisao likvidnost iz kripta. U petak možda stiže odgovor. Strategy uplašio tržište, a zatim kupio gotovo 50 puta više Bitcoina nego što je prodao prošli tjedan. Indeks straha i pohlepe spustio se na svega 9 bodova, duboko u zonu ekstremnog straha. Ostanite s nama u dnevnom pregledu, samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Ako još uvijek nemate hardwareski wallet, razmislite o Tangemu. Jedan od najpopularnijih kriptonovčanika istovremeno nudi jednostavnost i maksimalnu sigurnost. Nema zapisivanja seed riječi i postavlja se za 3 minute. Dolazi u obliku kartice veličine bankovne ili prstena u premium verziji i podržava više od 16.000 kriptovaluta. 2 milijuna prodanih primjeraka, 0 hakiranja. U opisu videa imate link za 10% popusta. A u trenu snimanja ovog videa Bitcoin plovi oko $61.000 i dalje flertujući s najnižim razinama ciklusa. Kripto i dalje opterećuju snažni makroekonomski podaci iz SAD-a što se tržišta rada tiče, tvrdoglava inflacija, sve neizglednija smanjenja kamatnih stopa Feda ove godine, kontinuirani odljevi ispod BTC ETF-ova te geopolitičke napetosti na Bliskom istoku. Dakle, negativnih je faktora pregršt, a u takvim okolnostima u pravilu kripto biva prva imovina koja bude likvidirana iz portfelja. Dodatni pritisak čini se dolazi i od nadoilazećih IPO-ova, prije svega onog SpaceX-a koji je na rasporedu za samo 2 dana, dakle u petak. Naime, neke teorije idu u smjeru da fondovi i investitori trenutno prodaju dio tehnoloških dionica i kripto imovine kako bi oslobodili kapital za sudjelovanje u ovom povijesnom IPO-u. Ako je to jedan od glavnih razloga trenutne slabosti Bitcoina, tržište bi moglo osjetiti određeno olakšanje nakon što se IPO završi. A da bi u tome doista moglo biti istine, govori i podatak da je iznos koji SpaceX planira prikupiti $75 milijardi, dok je potražnja za dionicama već navodno premašila $250 milijardi. Dakle, ako je ta teorija točna, dio trenutnog pritiska mogao bi biti privremen i povezan s rotacijom kapitala, a ne nužno s početkom dugotrajnijeg medvjeđeg tržišta. No kao što rekoh, to ćemo znati vrlo brzo. A nemojmo zaboraviti ni da se na IPO spremaju i Anthropic te OpenAI. No unatoč padu cijene Bitcoina od približno 50% u odnosu na njegov all-time high postavljen na $126.000 i očekivanja dijela analitičara da dno još uvijek nije formirano, odnosno da bi BTC mogao dodatno zaroniti prema 50K, gotovo je konsenzus da će novo dno, ako ga bude, biti pliće no u prijašnjim ciklusima kada su korekcije od 70, 80 pa i 90% bile posve uobičajene. Jer Bitcoin je sada ipak institucionalna makroimovina podržana ETF-ovima, većom likvidnošću i većom bazom dugoročnih alokatora. A ti isti ETF-ovi koji su dobrim dijelom zaslužni za rast cijene vodećeg kripta u ovom ciklusu, sada su se prometnuli u opasnost u značajnu prijetnju. Krvarenje se ne zaustavlja sada već gotovo mjesec dana. Sasvim konkretno, od 18.5. BTC ETF-ovi zabilježili su samo jedan jedini dan priljeva i to od mizernih $3,2 milijuna. Neto imovina ETF-ova sada se vratila na razine koje su posljednji puta viđene neposredno nakon predsjedničkih izbora u SAD-u krajem 2024. godine. Samo prošlog tjedna iz tih je fondova povučeno oko $1,7 milijardi. A to dovoljno govori o trenutnom raspoloženju institucionalnih investitora. U tom kontekstu sentimenta treba spomenuti indeks straha i pohlepe koji je nakon dužeg vremena ponovno potonuo na jednoznamenkaste vrijednosti, dakle duboko u zonu ekstremnog straha. No unatoč svemu, iz Bernsteina poručuju da trenutna korekcija ne mijenja njihovu dugoročnu tezu o Bitcoinu.
Iako su priljevi kapitala značajno pali u odnosu na prošlu godinu, analitičari tog brokerskog diva smatraju da tržište prolazi kroz fazu sazrijevanja. Maloprodajni investitori velikim su se dijelom okrenuli AI sektoru, dok Bitcoin sve više završava u rukama institucija, mirovinskih fondova i korporacija. Upravo zato iz Bernsteina zadržavaju ciljanu cijenu od $150.000 do kraja godine, tvrdeći da je dosadan BTC zapravo znak upravo sazrijevanja tržišta, a ne njegove slabosti. A hoće li raspoloženje u drugoj polovici 2026. ostati ovakvo, postati još konzervativnije ili se pak poboljšati, ovisit će o dva glavna faktora, barem prema analitičarima JP Morgana. Prvi je strategy, a drugi usvajanje, dakle izglasavanje ključnog američkog kriptozakona Clarity-a u Senatu SAD-a. No o tome više nakon reklamnog segmenta. A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kriptoimovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. Dakle, što se strategija tiče, iz JP Morgana navode da je, iako simbolična, prodaja 32 bitcoina iz trezora kompanije poremetila i uplašila tržište. Analitičari su istaknuli da Strategy ima oko 6,3 mjeseca dolarskih rezervi za isplatu dividendi mahom investitorima u njihovu preferiranu dionicu STRC ili Stretch. Strategy bi morao povećati te resurse da ublaži zabrinutost ulagača zbog moguće daljnje prodaje bitcoina. A kompanija čini se upravo to i radi i vraća povjerenje. Jer nakon prodaje tih spomenutih 32 komada, Strategy je ovaj tjedan objavio da je zalihe povećao za puno značajnijih, čak 1550 bitcoina vrijednih više od $100 milijuna, odnosno za otprilike $65.000 po komadu. Drugim riječima, tržište se uplašilo prodaje 32 BTC-a, a zatim dobilo potvrdu da je Strategy kupio gotovo 50 puta više. Kompanija se tako nakon trotjedne pauze vratila kupnji i prvi puta akumulirala BTC ispod svoje prosječne cijene kupnje, koja trenutno iznosi $75.680.
Strategy sada drži 845.256 BTC-ova, vrijednih otprilike 53,5 milijarde dolara, što je ekvivalentno oko 4% Bitcoinove ponude od 21 milijun. Ono što je ovdje bitno dodatno spomenuti jest da je kompanija Michaela Saylora povećala i svoju dolarsku rezervu za 100 milijuna na milijardu dolara, što je odlična vijest u kontekstu neometanog financiranja STRC dividendi. A na regulatornom planu u fokusu je naravno ponovno Clarity Act. Više od 200 kriptokompanija i organizacija pozvalo je američki senat da ubrza glasovanje o zakonu koji bi trebao donijeti dugo očekivanu regulatornu jasnoću za industriju. Međutim, procjene vjerojatnosti njegova usvajanja ove godine počele su padati. Galaxy Digital sada procjenjuje oko 60% šanse za usvajanje, što je osjetno manje nego prije samo nekoliko tjedana. A danas su tržišta s posebnom pažnjom čekala podatke o inflaciji u SAD-u. Konkretno, indeks potrošačkih cijena ili ti CPI za prošli mjesec. Nakon što su prošlotjedni podaci s američkog tržišta rada nadmašili očekivanja i izazvali snažnu rasprodaju rizične imovine, investitori sada traže bilo kakav znak slabljenja inflacijskih pritisaka, jer slabiji podaci mogli bi ponovno otvoriti prostor za optimizam i očekivanja nešto blaže monetarne politike federalnih rezervi, dok bi jačanje inflacijskih pritisaka moglo dodatno povećati strah od viših kamatnih stopa ususret prvog sastanka Fedovog odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a pod predsjedanjem novog čelnika Kevina Warsha. No pokazalo se da je CPI inflacija odgovarala prognozama i iznosila 4,2% u odnosu na 3,8% mjesec dana ranije, dok je temeljni CPI, dakle bez nestabilnih cijena hrane i energije, blago porastao sa 2,8 u travnju na 2,9% u prošlom mjesecu. To je zapravo relativno dobra vijest za kreatore američke monetarne politike, jer temeljna inflacija ne ubrzava snažno, što potvrđuje priču da inflaciju mahom gura povišena cijena energije, naravno radi rata na Bliskom istoku, a ne neki strukturni problemi samog američkog gospodarstva. Vidjet ćemo što će donijeti sastanak FOMC-a sljedeći tjedan, no prema Fed alatu CME grupe promjena ne bi trebalo biti. Odnosno, kamate bi trebale ostati na sadašnjoj razini, dakle u rasponu od 3,5 do 3,75%. A među altcoinima najviše pažnje privukao je Humanity Protocol, čiji je token H izgubio više od 80% vrijednosti nakon što su hakeri kompromitirali privatne ključeve povezane s projektom i ukrali više od 36 milijuna dolara. Time se nastavio izuzetno težak period za DeFi sektor u kojem je tijekom prvih 6 mjeseci ove godine izgubljeno više od 885 milijuna dolara kroz različite hakerske napade. S druge strane, Zcash se djelomično oporavio nakon prošlotjednog šoka izazvanog otkrićem sigurnosne ranjivosti. Razvojni tim predstavio je novi plan nadogradnje pod nazivom Ironwood, koji bi trebao omogućiti potpunu provjerljivost Zcashovog coina i ukloniti glavne zabrinutosti koje su dovele do nedavne rasprodaje. A nastavlja se i kriptosapunica između projekta World Liberty Financial, koji je povezan s obitelji predsjednika SAD-a, i Justina Sana. Naime, Sanova burza, HTX, odlučila je suspendirati trgovanje povezano sa Libertyjevim tokenom te ukloniti njihov stablecoin USD1 sa svoje platforme. HTX tvrdi da je World Liberty Financial prethodno zamrznuo određene adrese novčanika povezane s burzom. Drugim riječima, Liberty je ograničio kretanje dijela svoje imovine povezane s HTX-om, a burza je sada odgovorila vlastitim protumjerama. Ovaj sukob zapravo je dio šireg pravnog spora između World Liberty Financiala i osnivača Trona Justina Sana. San, kao jedan od najvećih investitora, tvrdi da su njegovi Liberty Financial tokeni zamrznuti bez opravdanog razloga, te upozorava da projekt posjeduje mehanizme koji potencijalno omogućuju trajno blokiranje ili čak uništavanje korisničke imovine. I bilo bi to sve za danas. Sa Sanom i Libertyjem došli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!